Dobro mi došli u moju kuhinju. Danas pripremamo hurmašice sa pekmezom od jabuka. Prvo pravimo sirup. U zdjelu sipamo šećer, pekmez i vodu. Malo promiješamo, stavimo na peć da provre i ostavimo da vrije oko 10 minuta. Pripremamo tijesto. U zdjelu sipamo maslac i biljni mrz. Ukoliko nemate biljnog mrza, možete ga zamijeniti sa maslacem. Dodamo šećer. Mutimo mikserom dok smjesa ne postane bijela. Dodamo pavlaku. I ulje. Kratko mutimo da se smjesa sjedini. Dodamo i jaja i opet kratko izmutimo. I na kraju dodamo pekmez. I opet izmutimo da se smjesa sjedini. Kada se smjesa sjedinila, dodajemo brašno. Prvo dodamo 1/3 brašna i pecivo. I opet mutimo mikserom da se smjesa sjedini. Dodajemo 2/3 brašna i nastavljamo miješati rukama. Kada se smjesa sjedinila, dodajemo zadnji dio brašna. U zdjeli ostavimo oko 1 kašiku brašna. Mijesimo rukama dok tijesto ne upije svo brašno i počne da se odvaja od zdjeli. Probamo mekoću tijesta. Tijesto treba da bude poput plastelina kad se razradi. Bolje je da je tijesto mekše nego da je tijesto tvrdo. Ako vam je tijesto baš mekano da ne možete oblikovati hurmašicu, u tijesto dodajte 1 do 2 supene kašike brašna, pa dobro izradite tijesto. Na radnu površinu u vrhu stavite 1 kašiku brašna. Jedan dio na kojem ćemo valjati hurmašice blago pospite brašnom, tek da se osjeti po rukama. Uzmite 1 komad tijesta veličine većeg oraha. Malo ga izgnječite, oblikujte kuglicu Tijesto kuglajte između dva dlana dok se ne napravi glatka loptica.
Kada smo napravili lopticu, dlanovima formiramo valjak. Poravnate vrhove valjka prstima. Hurmašicu sasvim malo lagano izvaljajte na pobrašnjenoj površini čisto da se ne lijepi za ruku. Pritisnite prstima. Prebacite na rende. Lagano pritisnite čisto da dobijete šaru na hurmašici. Slažite u pleh ili tepsiju. Evo još jednom postupak oblikovanja hurmašica. Pretplatite se na kanal, lajkujte, dijelite, komentarišite. Veselim se vašim komentarima. Prilikom redanja hurmašica u pleh vodite računa da svaka hurmašica bude odmaknuta jedna od druge oko 5 mm, pošto hurmašice prilikom pečenja malo naduđu. Ukoliko želite da vam hurmašice budu baš ravne sa svih strana, možete ih izravnati lanjarem ili nekom ravnom površinom. Kada smo potrošili otprilike pola smjese za hurmašice, uključimo rernu na 160 stepeni Celzijusa. Hurmašice pečemo oko 30 minuta na temperaturi od 160 stepeni Celzijusa. Vruće hurmašice zalijemo mlakim sirupom i ostavimo da se ohladi i upije u sirup. Najbolje ih je ostaviti preko noći. Prilikom serviranja hurmašica, hurmašice prelijemo sa malo sirupa.
Preporuke za serviranje. Uzmemo jednu kašku pavlake, dodamo 2 kašike sirupa, izmiješamo. I prelijemo preko hurmašica. Hurmašice možete dekorisati orasima ili mljevenim lješnjacima. Prijatno!